Bavarska. Na njemačkom jugu slave dolazak proljeća. Ovdje je u 19. stoljeću vladala bavarska kraljevska obitelj. Jedan se monarh tu odavao najluđim strastima i stvorio prekrasnu, zanosnu zgradu. Švangao je poslužio za ostvarenje snova jednom čovjeku koji je svoje vizije pretočio u arhitekturu. Građenju se odao kako bi pobjegao od suvremenosti. Htio je sagraditi vlastiti eskapistički svijet. Zvao se Ljudevit, odnosno Ludvig II, a bio je kralj sanjar. Od malena je volio ove krajolike i u njima našao izabranu zemlju za ostvarenje svoje romantične mašte. Sagradio je osebujni svijet utemeljen na bavarskim narodnim i viteškim pripovjetkama. Dakako, takve su priče i bajke zahtijevale da sagradi svoj dvorac. Veoma raskošan i udoban objekt, dvorac s velikim tornjem. Ja u svemu tome vidim samo dvorac snova, a Ljudevitu je sve to postalo stvarnost. Ovo je dvorac Neuschwanstein. Dvorac je tek navršio 150. godinu, ali dočarava romantični srednjovjekovni svijet. Jedva sam čekao kad ću posjetiti ovaj dvorac, jer ovdje me ne privlači samo arhitektura. Ovdje kao da ulazim u dušu i tijelo toga čovjeka. Dvorac je odraz Ljudevitovih snova da bude svemoćni vladar. Nadahnjivala ga je povijest i htio se vratiti u ono doba kad su kraljevi bili odgovorni samo Bogu. Prijestolna je dvorana, predložak Ljudevitova svijeta, hram pravednoj i čistoj apsolutističkoj monarhiji bizantskog tipa i sprezi s kršćanskom crkvom. Gore je 6 kanoniziranih kraljeva. Tu je Kristov lik. Iznad mene je zvijezdano nebo, sunce pod kojim kralj vlada. Ispod mene je slika zemlje, ciklus života, životni krug. Imamo biljke i životinje. Dakako sve to stvara idealni svijet, a Ljudevit se nadao da bi njime mogao idealno vladati. Dakako, sve to san. Ljudevit nije bio apsolutist, nije imao vlast kao apsolutistički vladar, nije mogao sam donositi zakone, a izjedala ga je nesigurnost i nedostatak samopouzdanja u vlastitu muškost. Osjećao se poniženo i jadno, osjećao se krivim zbog svoje homoseksualnosti.
Kako bi podigao svoj dvorac iz bajke, Ljudović se poslužio svim sredstvima suvremenog graditeljstva. Neuschwanstein ima više sličnosti s njujorškim neboderima nego sa srednjovjekovnim dvorcima. Ljudevit je volio povijest i prošlost, ali rado je posezao i za suvremenom tehnologijom. Zidovi su od opeka, samo presvučeni kamenim slojem. Zgrada počiva na čeličnoj konstrukciji, na čvrstim armiranim gredama i nosačima. U srcu dvorca smjestila se glazbena dvorana. Ljudevita su nadahnjivale opere Richarda Wagnera, pa je ovdje uranjao u herojsku glazbu i legende. Kako bi uživao u toj glazbi, Ljudević se povlačio u samoću na najtajnovitija mjesta. Ovo je vjerojatno bila najneobičnija prostorija bajkovitog dvorca, jer kralj je ovdje dao sagraditi podzemnu špilju, nadahnut špiljom iz sage o Tannhäuseru, gdje se Tannhäuser susreo s Venerom, božicom ljubavi. Ovo je kraljeva spavaća soba. Njegova ložnica odiše uzvišenom gotikom. Gotovo je poput svetišta, najštovanijega mjesta u prekrasnoj redovničkoj ćeliji. Ovdje je njegov krevet. Gornji dio nevjerojatno podsjeća na srednjovjekovni grob. Iznad kreveta je bog ljubavi uperio strelicu u kraljevo srce. Sve svjedoči o ljubavi, o patnjama i iskušenjima vezanima uz zemaljsku ljubav. Na zidovima su slike s motivima priče o Tristanu i Izoldi, dvoru kralja Artura. Tu je preljub bio izazvan vražbinom i rezultirao je smrću. Zašto se kralj u svojoj spavačoj sobi okruživao upravo takvim motivima? Ljudevit je prigrlio tu priču o zabranjenoj ljubavi koja je unaprijed osuđena, zato što ga je izjedalo grizodušje zbog vlastite homoseksualnosti. Ta ga je ljubav morila, a jedini je spas vidio u smrti, kao i u zabranjenoj ljubavnoj vezi Tristana i Izolde. Neuschwanstein vrhunsko je Ljudevitovo postignuće. Tu se predavao samoći i osjećaju slobode. Iz tornja se divio krajolicima koji su od djetinjstva raspaljivali i njegovu romantičnu maštu. Ali njegov je mir bio kratka vijeka. Svojom je rasipnošću Ljudević stekao moćne neprijatelje na Bavarskom dvoru. Bilo mu je 40 godina kad su ga 1886. proglasili luđakom, nesposobnim za vladara. Izvukli su ga iz postelje u Neuschwansteinu i prognali iz njegova bajkovitog dvorca. Sutradan su Ljudevita i njegova liječnika našli mrtve.
Ovdje su našli njihova mrtva tijela. Mjesto je označeno križem, koji jezivo kao da se uzdiže iz vode. Je li se Ljudevit ubio? Je li spas potražio u smrti? Ili su ga ubili? Sve je to do danas obavijeno velom tajne. Ali jedno je sigurno. Kraljevi su snovi došli kao naručeni mnogima u Bavarskoj, koji su ga lako uklonili zbog neobičnog načina kraljevanja. Nekoliko tjedana poslije Ljudevitove smrti dvorac i imanje otvorili su javnosti, kako bi nadoknadili pretjeranu rastrošnost. Ljudevitov preskupi dvorac višestruko će pokriti cijenu koštanja. Neuschwanstein sada donosi užitak svima. Ljudevit je ostvario naš san o čarobnom dvorcu.